Svoje bojazni poljoprivrednici temelje na dosadašnjim iskustvima sa IPARD programom, a ponajviše ih brine neusklađenost između potreba hrvatskog seljaka i onoga što Europa potiče i financira. Imali smo situaciju da u IPARD-u program farme muznih krava prođe, onda banka kaže ne, to nije profitabilan projekat, mi to ne želimo financirati. Onda pitanje je gdje smo mi to onda u toj priči, kako da naše razvojne projekte i naše ideje pretvorimo u plan, a da je to nekom prihvatljivo za financiranje. Jer ono što bi mi željeli financirati je nešto jedno, a ono što Europa želi da nam potiče je nešto drugo. I sad u toj priči se trebamo pronaći. Držimo da je tu malo problem nedostatka te strategije, više bismo voljeli da nam neko kaže da li uopće ikad, iko više treba graditi ikakvu farmu u Hrvatskoj, da li je neko to mlijeko treba, da li će neka banka to kreditirati proizvodnju tog mlijeka ili neće. Da li neko treba graditi voćnjake, da li je to podizati, da li je to perspektivno, da li je profitabilno ili nije. Više na to smo htjeli, međutim evo vidimo nije se to desilo, pa šta da radimo. Zorić dodaje da je ovo sve skupa prilično konfuzno i kako su očekivali puno konkretnije načine i uvjete pod kojima poljoprivrednici mogu ulaziti u investicijske cikluse. Zbog toga što smo imali iskustva u IPARD-ima, mi smo osobno imali smo ugovor za mjeru 103, mjeru 101 IPARD-a, nismo realizirali projekte do kraja zbog problema sa financiranjem bankama i očekujemo da u ovoj mjeri 4.1 i 4.2 nastavljamo ovaj naš investicijski ciklus koji smo započeli, ali evo, zaista nemamo prave informacije, očekujemo da ćemo ih sada dobiti. Mada imamo pravilnik, svi su manje više upoznati sa dobrim dijelom uvjetima iz pravilnika, ali je ono što nas je sve nas najviše zanima, šta je u stvarnosti to, kako će to izgledati. IPARD je isto tako imao jako dobro i jednostavne pravilnike, a u praksi se pokazalo da je zaista je to malo problem. Predsjednik Poljoprivredne komore smatra kako je dobro u cijeloj konfuznoj situaciji to što seljak gubi godine, ali ne i novac, jer sredstva su na raspolaganju do 2023. No s druge strane, za ulazak u investiciju mora se imati garanciju, a banke će ih teško izdavati. HBOR i HAMAG malo nam u tom smjeru bježe sa strane, dakle ostaju komercijalne banke i postavljam pitanje ako je investicija milijun kuna, to su neka mala gospodarstva, tko ima hipoteku od milijun kuna koja će mu banka dati garanciju da takva sredstva uzme. Dakle, vidim najviše problema će biti prema bankama, odnosno dobivanju garancije za ukupne iznose tih sredstava koje će se plasirati kroz ove mjere. Očito da HBOR neće moći pratiti sve naše projekte, da će tu biti uključene poslovne banke. Sa poslovnim bankama ti odnosi još nisu u potpunosti regulirani, a mora se poći od jedne pretpostavke da je dobar dio proizvođača i zadužen kod poslovnih banaka, da neće moći dobiti kredite i neće moći garantirati svom pokretnom i nepokretnom imovinom. Sigurno da je to jedna otežavajuća okolnost. Iz Hrvatske poljoprivredne komore su pozvali poljoprivrednike da ne plaćaju unaprijed institucijama koje im izrađuju projekte. Čujem da im uzimaju relativno visoke iznose novaca. Ja bih ipak savjetovao da ne daju u punim iznosima novce, da to možda bude maksimalno 5% od onoga što oni traže, pa ostatak po kada prođu na natječaju da se plati. Predavanje o podmjerama 4.1 i 4.2 izazvalo je nevjerojatno zanimanje poljoprivrednika i gospodarstvenika, u tolikoj mjeri da je moralo biti održano dva puta. Ernest Nadi iz Osječke komore mišljenja je da je to u stvari odraz vrlo teške situacije u agraru. To su neke, ovako ja bih rekao, svjetliji trenuci u poljoprivredi da se mogu povući određena kvalitetna sredstva koja su dosta prihvatljiva proizvođačima i da se ta prihvatljivost ogleda u od 50 do gotovo 90% bespovratnih sredstava. To je jedan poseban motiv. Međutim, ono što ja ovoga trenutka mogu reći da je stanje u poljoprivredi izuzetno nepovoljno, da ima niz, ja bih rekao, nedorečenih stvari u realizaciji mjere 4 ulaganja u fizičku imovinu, odnosno mjere 4.1 i 4.2, i da će tu još dosta proći vremena da se usklade određene želje proizvođača sa povlačenjem tih sredstava. Ni nazočni iz ministarstva nisu iznenađeni, jer kažu riječ je o najvažnijoj mjeri iz programa ruralnog razvoja. Mjera 4.1 vezana je uz razvoj poljoprivrednih gospodarstava. Da li u stočarsku proizvodnju, da li u biljnoj proizvodnji, da li u samom navodnjavanju, da li u uređenju poljoprivrednog zemljišta, znači ono zemljište koje nije uređeno, koje je dodijeljeno od strane Agencije za plaćanje, odnosno Agencije za poljoprivredno zemljište, i imamo jednu aktivnost da svi oni koji dobiju takvo zemljište mogu ga kroz mjere ruralnog razvoja, kroz mjeru 4.1 urediti. Maksimalno ulaganje ovdje je 2 milijuna, u prioritetnom sektoru 3, a oni koji žele ulagati u mehanizaciju mogu povući milijun kuna.
Što se tiče prerade, znači pokrivamo sve sektore prerade, imamo prioritetne sektore i ulaganja su, kad govorimo o preradi, maksimalni iznos potpore je 5, odnosno 3 miliona, 5 je za prioritetne sektore, 3 miliona za sve ostalo ulaganje. Petrović uvjerava kako se neće ponoviti scenarij prošloga puta da Europska komisija ne prihvati program. Od trenutka kada smo dobili onih 377 komentara na naš program, mi svakodnevno smo u komunikaciji sa komisijom i mi ne bi išli u raspisivanje natječaja za 4.1 i 4.2 da nismo sve iskomunicirali sa komisijom. Poljoprivrednici koji pripadaju u male proizvođače neće, nažalost, moći aplicirati na mjeru 4.1, ali Petrović dodaje kako će se oni moći uključiti u mjeru 6 i ostvariti nepovratna sredstva do 15.000 eura. Naši poljoprivredni proizvođači nakon dužega vremena mogu intenzivnije ulagati. Otvoreni su svi sektori za ulaganje. Nadamo se da će u tome uspjeti. Biće dovoljno financijskih sredstava. Program ruralnog razvoja radi se 2014-2020. Znači, imamo dovoljno godina, imamo dovoljno vremena da sve to uspijemo pokriti. Imamo dovoljno financijskih sredstava od Europske unije. Tako da se nadamo, ukoliko projekti ne budu i korisnici spremni za prvi natječaj, ići će drugi i svaki sljedeći.